Isuse Kriste, naš Spasitelju, u svom očinskom znanju i mudrosti proglasio si svetoga Roka zaštitnikom protiv svih zaraznih bolesti i putem njega oduvijek dijelio blagoslov onima u bolesti i zdravstvenim nevoljama. Pošalji svetog Roka upravo sada da nas štiti i moli za nas kada nam je zdravlje ugroženo kako bismo bili dostojni obećanja tvojih. Nemoj dati, Gospodine, da se oslanjamo sami na sebe. Daj nam da se pouzdamo i u tvoju moć i božansko milosrđe. Molimo te za tjelesno i duševno zdravlje kako bismo te mogli trajno služiti, hvaliti i slaviti. A svi ljudi za koje molimo ovu molitvu, bilo da su živi ili mrtvi, neka po tvom svetom zagovoru, kao i po zagovoru svetog Roka, dobiju oproštenje grijeha i zasluže tebi služiti vječno na nebesima. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.